Ovo se pojačanje igračkog kadra, no kako je poznata financijska situacija u svim klubovima, ni Žok Osijek nije mogao stvoriti uvjete za povratak nekih od iskusnih igračica. Stoga ekipa je ista ona od prošle sezone koja je igrala u nižem rangu, ali trenerica Vanja Jakšetić hvali rad cura i borbenost tijekom priprema. Moram ih pohvaliti, stvarno da su odradile ove pripreme jako dobro, što bi ja rekla vrhunski, i dale su maksimum od sebe. Bilo je jako vruće i bilo im je teško, ali su to podnijele stoički. Nemamo nikakvih pojačanja, ostali smo na kadru koji je od prošle godine, jesu starije, su iskusnije, su za godinu dana. Vidjet ćemo kako će se odvijati situacija. Osim Marijete Romić i Maje Danilović, u klubu su sve mlađe igračice koje tek stječu iskustva igranja u elitnom rangu. No pred njima nije postavljen nikakav rezultatski imperativ i to im može biti olakšavajuća okolnost u utakmicama koje ih čekaju. Nemamo sad neka previsoka očekivanja pošto ulazimo u više ranga, ali opet odradili smo pripreme dobro, imali smo neke utakmice prijateljske i još ćemo igrati i liga će skoro početi i očekujemo najbolje. Mislim da ćemo sve od sebe, pa kako bude. Mlade djevojke imaju motiva dokazati se u najjačem rangu, pokazati svoje znanje i odbojkaški potencijal, pa će to možda biti najjači adut Osječanki u novom prvenstvu. Sve cure imaju želje da same sebi dokažu da to mogu, a i kao ekipa, mislim, novo iskustvo za većinu cura i nadamo se da ćemo uspjeti sebi nešto isto dokazati i motiv je pa ljubav prema sportu, prema odbojci, zajedništvo ekipa. Igračice Osijeka odigrali su dvije utakmice na turniru u Vinkovcima protiv domaće ekipe i sastava Gradačica, te obje izgubile s 2-1 u setovima. Još ih čeka nekoliko pripremnih ogleda, a prvenstvo Super lige počinje 8. listopada domaćom utakmicom Osijeka protiv Kostrene. Djevojke pozivaju publiku da ih podrže u dvorani Gradski vrt, jer će njihovom posjetom ekipi sigurno biti lakše bilježiti pozitivne rezultate.